Grad Nekretnine su trgovačko društvo koje posluje 8 godina u kontinuitetu. Uvijek smo pratili sve pozitivne zakonske propise i inzistirali smo na kvaliteti samog poslovanja. 2007. godine donesen je Zakon o posredovanju u prometu nekretninama, kojim je dana 18-mjesečni rok prilagodbe. Grad Nekretnine su, kao i većina zapravo agencija koje prate pozitivne propise, odmah ispunile sve uvjete koje su propisane tim zakonom. To su znači stručni ispit za agente, ugovor o radu na neodređeno vrijeme sa takvim agentom, osiguranje od štetnog događaja pri osiguravajućoj kući i zadovoljavajući poslovni prostor. Smisao poslovanja Grad Nekretnina sukladno novom zakonu je zaštita klijenata i briga o njima na način da im mi ipak dovedemo posao kupoprodaje do samog kraja, znači do uknjižbe njihovog prava vlasništva, što je na neki način završetak samog kupoprodajnog procesa. U današnje vrijeme ekonomska situacija i donošenje novog zakona je ipak dovelo do toga da klijenti raspoznaju razliku između agencija koje posluju sukladno zakonom, koje se znači poštuju sve te pozitivne propise, i onih agencija koje još to nisu u stanju ili jednostavno ne žele poslovati na taj način. Klijenti s kojima Grad Nekretnine posluju zahtijevaju najviše standarde sigurnosti u poslovanju i pravne podrške, pa zato su Grad Nekretnine ustanovile svoju vlastitu pravnu službu kojom mogu popratiti znači sve te zahtjeve koje su stavljene pred nas. A u kontekstu pravne ispravnosti i općenito kvalitetne suradnje istaknuo bi jednog od naših klijenata, a to su Euro Nekretnine Zagreb. Nalazimo se na objektu Euro Nekretnina na zapadnom dijelu grada u neposrednoj blizini City Centra, ulica se zove Savska Opatovina. Objekt je u neposrednoj blizini svih infrastrukturnih sadržaja kao što su vrtići, škole i posebice javni prijevoz. Ono što bih posebno željeli naglasiti na ovom objektu je vrhunsko projektiranje, vrhunska kvaliteta same izvedbe i visoki sigurnosni standardi za sve stanare.